A sada druga tema. U posljednjih desetak godina iz Hrvatske iselilo 1214 liječnika. Na to ih je najviše natjeralo loše upravljanje organizacija sustava zdravstva. Svako malo o tome pričamo i u našim emisijama. Međutim, ovo je sad pokazatelj istraživanja hrvatskih sociologa objavljenog u časopisu Migracijske i etničke teme. Naša jutrošnja gošća je jedna od autorica istraživanja, Ljiljana Pintarić s Filozofskog fakulteta u Osijeku. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Jako je zanimljiva tema jer je to zapravo i jedan od velikih problema hrvatskog zdravstva. Dakle, iseljavanje liječnika, iseljavanje stručnjaka općenito, ali iseljavanje liječnika pogotovo. Zašto ste odabrali ovu temu i koje su postavke istraživanja bile? Mm-hmm. Pa u stvari se radi o jednom širem istraživanju. Ovo su bili preliminarni rezultati objavljeni prije nego što je moj doktorski rad u stvari došao na red za objavu, a to će biti ovih dana, u kojem je obuhvaćen puno šira populacija nego li u ovom članku na koji ste se trenutno referirali. Znači, ovdje se radi samo o liječnicima. Ja sam obuhvatila i liječnike i sestre, znači i iseljene i neiseljene, s namjerom da naprosto mapiram koji su to sve relevantni razlozi za iseljavanje zdravstvenih radnika i radnica i koji su ključni od tih razloga. Znači, koji su oni koji donose prevagu u donošenju te odluke. Koji je uzorak bio? Uzorak je bio od 45, znači radilo se o kvalitativnom istraživanju, tako da tu su uvijek manje te brojke, to je što se vremena tiče resursa zahtjevno. Radi se o intervjuima koji su trajali oko 45 do 90 minuta. 45 ukupno intervjuiranih, od čega 28 iseljenih, 15 neiseljenih i dvojica predsjednika strukovnih komora. Mm-hmm. To su mlađi ljudi, različite dobi? Nastojala sam obuhvatiti dakle i sve dobne skupine i također sve regije iseljavanja, jer se moglo desiti da jednostavno da variraju i donekle i variraju ti razlozi s obzirom na regiju iseljavanja. Znači, nije isto iseljavate li iz Zagreba, vaši razlozi će biti nešto drugačiji nego ako iseljavate iz Virovitice ili iz, ne znam, Dubrovnika ili Rijeke. Jasno je, kao i kod drugih obitelji ili pojedinaca koji iseljavaju, da imaju različite razloge, sad tu je puno različitih faktora. Važno ih je detektirati jer se onda može raditi neka politika povratka tih ljudi, pa ćemo zato dosta o tome. Dakle, kako biste grupirali razloge zbog kojih odlaze? Pa ovako, kao ključni razlozi su se pokazali organizacijski, znači nije iznenađenje. Ključni razlog je organizacijski kontekst naprosto našeg zdravstvenog sustava sa raznim, znači, podtemama. Tu se iskristalizirao cijeli niz podtema od međuljudskih odnosa, uvjeta rada, preopterećenosti normom, brojem pacijenta, cijenata i tu zbiljajima cijeli niz tema o kojima možemo još govoriti detaljnije. Osim toga i društveno-politički kontekst, znači države u kojoj živimo, koji je također se iskristalizirao kao jedna od dvije ključne teme. Druge dvije koje su također prisutne, ali su manje donose prevagu, su znači profesionalne aspiracije liječnika, pa evo i sestara koje sam obuhvatila na doktoratu, i kvaliteta života. Ali se nije pokazalo da te druge dvije teme imaju primat, odnosno da bi nužno predstavljale, što se profesionalnih aspiracija tiče, one neće predstavljati problem zdravstvenom sustavu. Znači, tu se može ići i na politiku takozvane cirkulacije mozgova, znači korištenja resursa koje su ti ljudi, obrazovanja koje su stekli vani, da ga vraćaju naprosto u naš zdravstveni sustav. Ono što je se pokazalo kao ključni problem je jedna opća klima apatije i beznađa što se tiče i opće društveno-političke klime, a koja se reflektira u ovom slučaju jako lijepo, da to tako je to cinično kažem, na zdravstveni sustav. Znači, da, ta apatija i beznađe obično nastane kad ljudi ne misle da mogu išta promijeniti kao pojedinci. Dakle, stvar je toga da je nešto trulo u sustavu. Tako je. Tako je. Znači, pojavljivali su se iste riječi, znači, i u vezi opisa tog osjećaja kako je živjeti u ovoj zemlji što se tiče društveno-političke klime, kao i kako je to biti u takvom zdravstvenom sustavu. I znači, ljudi koji su iselili, postavljala sam i direktno pitanje o tome, znači, imate li ikakvu nadu u promjenu? Znači, redovito nemaju nikakvu nadu u promjenu, odnosno
Evo, ako ćete i o povratku, postavljala sam direktno i pitanje o nekakvim mogućnostima za povratak i što bi moglo najviše u stvari pomoći da se vrate eventualno i većinom govore znači o tome da ih je to beznađe natjeralo. Mm-hmm. Na odluku o odlasku da više da upravo o čemu govorite nisu imali osjećaj da oni mogu utjecati i mijenjati sustav koji je po njihovoj percepciji tako visoko korumpiran i znači toliko visoka razina korupcije i nepotizma. Dakle, ono kad mi govorimo o visini plaće, neće povišica liječnika zadržati u Hrvatskoj. To pa, tako je tako jedna je stavka, ali problem je zapravo tako puno kompleksniji. Mogu se složiti s vama i čak su liječnici, kod sestara, evo možemo usputno komentirati, mm-hmm. danas nije možda glavna tema, kod sestara se to pokazalo ipak kao možda jedan od ipak jer su značajno faktora, više plaće, značajno, primjerice u Njemačkoj. Tako je. Ali liječnici su i liječnice su čak imali potrebu i naglasiti više njih, naglasiti da plaća nije bila presudna. Kao nemojte misliti da smo mi otišli zbog novca, nije u tome stvar. Naravno, ono što radi razliku je riješeno stambeno pitanje. Evo, to su mi rekli i iseljeni i neiseljeni. Znači, neiseljeni su rekli, čujte, da vam kažem iskreno, da mi nije riješeno, da nisam naslijedio stan, da mi nije obitelj tu pomogla, da znači nije taj obiteljski resurs bio dostupan, morao bih ili morala bih iseliti. I isto tako iseljeni govore o tom riješenom ili neriješenom stambenom pitanju. Dobro, ali sad svi su detektirali više manje znači problem u javnom zdravstvu, određene korupcije, dakle nepotizma, tako napredovanja je uz potporu i bez potpore. Dakle, procijenili su da kao stranac u nekoj drugoj zemlji imaju veće šanse. E, tako je. Ono o čemu možda govorite, migracijske odluke su složene i nije ih lako donijeti. Znači, neće ljudi samo tako odlučiti, otići. Moralo je, znači, neće sigurno niti samo plaća, niti samo nekakav drugi faktor. Mora se desiti splet različitih okolnosti. I oni su iseljeni su temeljem i iskustava već iseljenih liječnika, a i naprosto temeljem svog iskustva koje je za neke od njih s vremenom postajalo nepodnošljivo. Evo, jedna liječnica to slikovito rekla, vi imate osjećaj kao da ste izašli kad izađete iz bolnice, kao da ste izašli iz septičke jame i morate se dobro oprati nakon tog radnog dana. Evo, to je nekako slikovito je ona dočarala kako se ona osjećala. Znači, napori, radni sati i vjerojatno i visoka ispolitiziranost struke i sustava, znači također je znatno utječe na taj osjećaj beznađa u stvari. Dobro, je li itko od njih s kojima ste razgovarali na neki način požalio što je napravio tu odluku odlaska ili... Da, nikoga od nas taj odgovor neće obradovati, ali nije. Ne, nitko od njih nije požalio. Znači, sustav je uređeniji. Koje su to zemlje? Sustavi su drastično uređeniji. Znači, te priče kad čujete zvuči kao da nismo u istom civilizacijskom krugu. Znači, kao da se ne radi o Europi također. Radi se većinom o skandinavskim zemljama. Irska, Njemačka, Austrija, znači Velika Britanija i vrlo malo slučajeva iseljenja izvan Europske unije jer je naprosto kretanje, mobilnost i migriranje unutar Europske unije postalo znatno jednostavnije. Kad mi radimo ove blic ankete novinarske vezano za korupciju, zastrašujuća je ta percepcija korupcije. Dakle, kad imate sugovornika koji nema iskustva korupcije u sustavu, ali neće se ni prijaviti tamo jer zna da je namješteno. Dakle, to kako se uopće radi na tome? Evo, pitam vas kao sociologinju. Tako je. Pa sad govorite... Kako to društvo može popraviti? Tako da popravi sustave. Pa to je sad pitanje sustava, naravno, i desetljeća povijesti koje nosimo. To ne ide, naravno, brzo i lagano. Potrebna su desetljeća, ali se od nekud mora krenuti i izgleda je ključna ta promjena u stvari percepcije, odnosno realne razine korupcije i nepotizma i u društvu, a onda i u sustavu koji je, kažem, visoko ispolitiziran i u kojem se, nekako mi je važno možda za reći da se u tom sustavu zdravstvenom, sam kroz to svoje istraživanje jako primijetila dosta složen mehanizam prebacivanja odgovornosti sa sustava na pojedinca. Znači, liječnici i liječnice su kao nekako čak i naviknuti, to ni ne primjećuju. Ja sam počela primjećivati kroz te razgovore da oni jako često
preuzmu odgovornost na sebe za nešto što nije njihova odgovornost. Recimo, odlasci na edukacije, financiranje tih edukacija, slobodni dani, čak i briga za pacijenta. Mm-hmm. Neki od njih pričaju, pa ja moram, ne znam, da bi nabavio nešto, krevet za nekog pacijenta. Zbilja žele pomoći pacijentu. Moram zvati kolegu, pa sad pitanje sam s tim kolegom u dobrim odnosima. Aha, moraju imati networking da bi sredili tako nešto. Je, tako mm-hmm. je, pričemu nemaju to razumijevanje da to nije njihova odgovornost, da bi njima sustav morao omogućiti da se mogu komotno i komforno pobrinuti za pacijenta. Znači, kad govorimo o odlukama koje su donijeli za odlazak, mislim, pita vas to zato što ima i, naravno, na tržištu rada nedostaje ljudi, nedostaje stručnjaka i mislim da je velika šteta za bilo koga koga je Hrvatska država odškolovala. Pa, mislim, šteta je da stručnjak ode. Međutim, ima i na različitim konferencijama i prilikom, dakle, ima i vrbovanja, da tako kažem, liječnici dobiju ponudu tako za otići u Dubaj. Tako je, tako je. E sad, to vrbovanje puno bolje za sad radi protiv nas. Odnosno, ako imaju što za ponudi, da. Pa imaju što za ponuditi i nešto poduzimaju. Naprosto nisam čula još za neke primjere u našoj zemlji, u našem sustavu, da se poduzimaju na taj način. Odnosno, sve se nekako se gase požari samo kad se pojave i... Ali opet, te migracijske odluke sigurno za obitelji nisu lake jer mi nismo izolirani svemir i, dakle, vezani smo i za našu užu zajednicu. Imamo Naravno. Familije, obitelji, dakle, obitelji koje mi pomažete i koje pomažu vama. Ljudi, mislim, bezbroj priča smo čuli o ljudima koji su otišli, imaju i nostalgiju i žal i fali imaju. Im, ne znam, Jadransko more, planine, ravnica. Točno to. Evo, to jesu, evo, nekako poruka iseljenih nama koji još tu živimo je da imamo jako lijepu zemlju. Kao, inače, jesmo toga svjesni, ali kažu, postali su toga još svjesni kad su iselili i to je ono što im nedostaje. Nedostaje im taj, recimo, mediteranski stil života na kojem se sjedi i piju kave i druži i tako. I to se pokazalo mi kao razlika između iseljenih i neiseljenih ako nešto čini. Znači, oni su svi jednako nezadovoljni iskustvom rada u sustavu. Mm-hmm. I iseljeni i neiseljeni. To znači, nije razlika. Mm-hmm. Dakle, i oni koji nisu iselili, pitanje je zašto nisu, jer su oni većinom jednako nezadovoljni i nesretni u tom sustavu. To je, dakle, ta vezanost za mjesto, obitelj, prijatelje. Neki su ljudi naprosto takvog i možda vrijednosne orijentacije, da su vezaniji za mjesto i za obitelji, za prijatelje i da ih to manje su skloni možda istraživanju novog, otvorenosti ka novim kulturama. I, evo. Mi jesmo inače u doba, dakle, migracija i svijet je nekako postao širina. Vaše istraživanje je jedno u nizu koje bi moglo pomoći nekim politikama koje kreiraju ideje kako vratiti iseljene. Tako je. U tako kom je. Smjeru bi išli ti pa išli bi u smjeru nekoliko desetljeća unatrag. Da. Kad smo trebali imati strategije koje bi, znači, spriječile i na što stručnjaci jesu upozoravali. Liječnička profesija je specifična po tom dugom nizu godina koji je potreban za školovanje. Mm-hmm. Znači, nekakve kratkoročne mjere mogu biti jedino useljavanje. Znači, stranih zdravstvenih radnika i radnica. Dugoročne moraju biti usmjerene naprosto na to brigu o ljudskim resursima u sustavu. Mm-hmm. Evo, ti iseljeni liječnici često budu pričaju o tom svom iznenađenju, pa netko nas jednom nekoliko mjeseci pita kako smo, ili nam previše tih 10 pacijenata u danu i tako, jesmo li dobro mentalno, tjelesno. I... Znači, da zaključimo, političko kadroviranje, mobbing, nelojalna konkurencija, međuljudski odnosi, loše upravljanje organizacija, to je otprilike ono što... To bi bili neki glavni zaključci, tako je da odgovornost je na upravljačima, to je važno napomenuti, znači sustav se može mijenjati jedino tako da se mijenja način na koji se njime upravlja. Kako i koje bi konkretne savjeti i mjere bile, mislim da nije teško iščitati iz radova kao što je naš rad i moj doktorat, međutim, ključna je politička volja, naravno, da se to provede. Gospođo Pintarić, hvala vam na ovom zanimljivom razgovoru. Bit će još prilike razgovarati o ovom istraživanju i vašem doktorskom radu. Hvala vam. Hvala vam.